Više više naznaka, to dugo najavljamo tu recesiju koja dolazi sa zapadnih zemalja, vidimo kod nekih hrvatskih izvoznika, pogotovo drvni sektor, već je odgovor na pad narudžbi. Da li Ministarstvo gospodarstva to prati i hoćete li tu ponuditi neke forme pomoći ukoliko se to nastavi? Pa kada pogledamo što se događa u cijeloj Europskoj uniji, Hrvatska naravno nije otok, međutim nekoliko puta sam govorio do sada da u hrvatskom javnom prostoru postoje, nazvao sam ih dežurnim kritičarima i katastrofičarima. Ja sam godinu i 7 mjeseci ministar gospodarstva i održivog razvoja. Svaki mjesec oni najavljuju nekakvu recesiju, nekakvu katastrofu, a to se ne događa. I kad pogledate strukturu rasta našeg bruto domaćeg proizvoda, onda možete vidjeti rast osobne potrošnje i rast, ono što mene posebno veseli, investicija. Kada pogledate rast osobne potrošnje, jasno je da je to povezano sa svim paketima mjera koje je vlada donijela, sa ograničavanjem cijena 30 grupa proizvoda, sa rastom plaće u Hrvatskoj, znači zaštitili smo standard naših građana. S druge strane, velike investicije, korištenje sredstava iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, međutim i direktne strane investicije, primjerice američkog J-bila, koji je započeo investiciju u Osijeku gdje će biti kreirano 1500 novih radnih mjesta, investicija Knaufa od 120 milijuna eura u povećanje proizvodnih pogona u Novom Marofu, FACC Solutions 20 milijuna eura povećanje proizvodnih kapaciteta u Jakovlju. To je samo dio investicija koji se trenutno događa i zato naše gospodarstvo raste po stopi najvišoj trenutno u Europskoj uniji. Njemačka, Austrija su u recesiji, Italija stagnira, prema tome sve su to stvari koje mi pratimo i pratit ćemo i činit ćemo sve da naše gospodarstvo nastavi s rastom i u sljedećoj godini. Istek dvojnog računanja cijena, ministar financija pozvao se na preporuke Europske komisije o najviše godinu dana takvog izražavanja cijena, međutim te preporuke dolaze ipak iz vremena, normalnog vremena, a ne iz vremena galopirajuće inflacije. Je li s obzirom na specifičnu situaciju ipak trebalo razmotriti produljenje tog dvojnog izražavanja cijena kako se ne bi ostavilo ponovno trgovcima da rade što god hoće? Pa kada govorimo o inflaciji, imamo trend smanjivanja inflacije, odnosno ublažavanja inflacije.